Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend e, je idemo slobodnim stilom. E, imamo pitanje i odgovore. E, danas ćemo se malo dotaknuti teme ljubavi, a ponajviše roditeljske ljubavi. E, prije nego što krenemo, hvala vam znači što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Hvala što ste pretplaćeni na moj kanal. Hvala što ste pretplaćeni na moj kanal. Moje je malo se smanjio broj tih videa. E, o čemu se radi zapravo e, imam background posla. Znači pripremam Patreon kanal tako da e, bit ćete obavješteni. E, na njemu ćete me moći pratiti i bez reklama za neko minimalno mjesečno članstvo. Međutim, o tom potom, evo, stay tuned. Tako da ovaj, nekako Znači taj svekoliki cyberspace zapravo otvara jako puno mogućnosti. E, volim i misliti na dobrobit svih. Tako da vidimo se znači na dodatnim platformama osim YouTube-a. Ali u svakom slučaju hvala vam što ste tu i hvala što me pratite i hvala što slušate reklame. E, kako znate možete raditi sa mnom, pošaljite mi mail. U svakom slučaju e, družimo se. Znači pitanje i odgovori kaže ovako. E, kaže Marija Aleksić. Kaže, dobar dan, mene zanima da li imate video u kome pozitivno govorite o ljubavi na način na koji bi mi trebalo da razmišljamo i gledamo na nju i na partnersku ljubav. Jer mnogo znači kad to čujemo od vas, nekako kao da učimo, ako već nismo na pravi način mogli da naučimo no od roditelja, želim svoju istinu. I drugo je kako se menja taj obrazac da ga ne bi prenosili u svoje odnose, već imali one ispravne kakvi trebaju biti. Hvala u napred. Znači, Marija ima još dva dosta dobra komentara. Sve ću nekako spojiti. Kaže, da li je moguće ne nalaziti partnera jer je narcisoidna mama ostavila posljedice svojim lošim ponašanjem, kritikama, ne pokazivanjem i nekazivanjem ljubavi? Pa se pitam da li ta želja i tražnja deteta ta za ljubav može trajati toliko dugo da i dan danas želimo i tražimo. Kako to pobediti? Osloboditi se i otvoriti za nalaženje partnera za ljubav. Hvala unapred. I kaže još, Odlični su svi videi i o toksičnim roditeljima. Hvala. Mene zanima da li ima neki video o tome kako prekinuti taj lanac i obrazac koji smo naučili od svojih roditelja da nam se ne dešavaju isti ili slični u životu, pogotovo s partnerima. I kako ako... Ako osjećamo bol i tugu zbog ponašanja roditelja, biti u lepom odnosu s njima, pošto to želim da li ja trebam nešto da uradim ili se oni moraju menjati u ovom slučaju mama ne želim da živim s tim osjećajem u sebi niti da prenosim u svoj život ono što sam ponela i naučila od njih kako prekinuti to hvala unaprijed draga marija hvala na dobrim pitanjima i zapravo hvala na svim komentarima vidim da ste nekako da mi nekako pratite kanal vjerojatno E, je to došlo na red u vašem životu kao jel svima nama je u jednom trenutku i hvala vam znači, na svim komentarima e, e, prvo da vam kažem postoji video o ljubavi znači zove se baš najjednostavnije ljubav u kom znači s neke filozofske razine ja razmatram tu ljubav kao takvu i međutim ono što e, ono što se pokazalo jeste da jako često znači mi krenemo na tom putu samo spoznaja mi krenemo od činjenice znači mi zapazimo da su nam ti partnerski odnosi disfunkcionalni i Međutim, daljim razmatranjem mi ako krenemo analizirati, to je zapravo proniknuti u samu tu problematiku, mi zapravo zaključimo gotovo u svim slučajevima da nam je na određenoj razini da smo potekli iz toksične obitelji. Znači, neovisno od konkretnih uvjeta i neovisno o konkretnoj dinamici, znači unutar te obitelji, uvijek se radi o nekom vidu toksičnosti. Ovdje je problem, znači istinski problem toksične obitelji Znači, istinski problem toksične obitelji je u tomu što dijete ne dobiva ljubav, odnosno ne dobivaju na adekvatan način. Pazite, ja volim misliti da uh, mi uh, da, da, da mi ipak smo dobili ljubav jer u suprotnom mi uh, bismo umrli. Znači, to je već, već sam to spominjala. Znači, postojao je uh, pokus u kom su u rusiji su znači imali kontrolnu skupinu znači dojenčad koja su dobivala hranu vodu ali nisu dobivala nikakav oblik ljubavi i dojenčad koja su dobivala znači ljubav znači grlilo ih se držalo i dojenčad koja nisu dobivala ljubav ona su zapravo mortalitet, mortalitet te skupine je bio nevjerojatan znači ljubav je nama ključna za život i to je držim neko instinktivno znanje koje mi imamo u sebi e, tako da u tom smislu ja držim da smo mi ipak dobili ljubav međutim tu je sad otvara se i pitanje asocijacije da li smo mi ljubav dobili konkretno baš od roditelja znači od majke od oca ili smo ih dobili e, od nekoga drugoga znači bilo od bake bilo od nebitno jel? tako da e, da se razumijemo znači neku ljubav smo dobili ali uvijek je ako pričamo o toksičnoj obitelji uvijek je ta ljubav na određeni način neadekvatna i uvijek je većinom uskraćena druga dimenzija pitanja i sad ma koliko bolna to je činjenica E, tako da to je neka činjenica koju e, u radu ključno je prihvatiti tu činjenicu kao takvu. E, druga razina ovog pitanja je u tomu da e, kako prekinuti tu dinamiku. Pa u naravi e, tu dinamiku treba prekinuti e, baš prihvaćanjem te činjenice. Znači, e, Prihvatiti činjeni su da je ta ljubav u našem životu bilo limitirana ili, ili je e, njezina ekspresija e, bila iznimno neadekvatna. I na neki način e, e, to je nešto što nas izgradi. Ali ono što je logička zamka. E, nije problem i zašto je ovo jako teško prihvatiti. Zato što nije problem što smo mi odrastali i odrasli i formirali se bez... Zapravo nije problem ta ljubav kao takva nego je problem znači nije, nama, nije u nama izazvalo problem ljubav nego je u nama izazvalo problem najveći problem je kada mi spoznamo koliko života je prošlo bez ljubavi odnosno bez adekvatne ljubavi znači to je jedna istina to je činjenica koja zapravo boli i to je po meni bitno razgraničiti i razumjeti. Znači, ne boli nas ljubav, nego nas boli odsustvo te ljubavi. I držim da onog trenutka kada osoba ovo stvarno shvati, onda je zapravo i sposobna, mislim da samom ovom spoznajom je ta osoba sposobna prekinuti taj lanac odnosno već ga prekida jer sve dok mi ne razumijemo da nas boli odsustvo ljubavi a ne ljubav mi zapravo nekako zamjeramo toj ljubavi tipo ne znam ono zašto os druga osoba ima toliko ljubavi ovo ono zašto ta ljubav nije izabrala mene ne ne radi se uopće o tome radi se o tome da je na neki način uh, uh, nama ta ljubav izostavljena bitno izostavljena u životu Međutim, nismo mi za to krivi. Na neki način... Koliko su krivi roditelji? Mislim, da i roditelji su na neki način, ajmo reći da je to grijeh neznanja, jer stvarno mi imamo određeni kapacitet ljubavi i taj kapacitet ljubav, za ljubav mi razvijamo, znači osobnim rastom, osobnim razvojem. I nažalost ne znamo svi jednako i nemamo svi jednake kapacitete. Tako da mi u jednom trenutku, znači ono kako oprostiti toksičnim roditeljima, mi u jednom trenutku možemo cijeli život njima to zamjeriti i zapravo smo apsolutno u pravu. Međutim, život je jedna jako, jako praktična stvar. I onda moje pitanje na to, ok, vi ste u pravu, ali šta dobivate time? A znate, to vam je ono ne daj Bože u prometnim nesrećama onda ne znam, oštećena strana kaže, uh, ali uh, ja nisam znači, kriva za tu nezgodu. Onda ja kažem ok, super ali si razbila auto. <laughs> šta ti šta vrijedi što nisi kriva. Razumijete? Ista mislim da se može povući ta analogija i držim da u životu uh, naravno ovo nije. Uh, Znate, obiteljski odnosi su vrlo kompleksni i tu ne postoji univerzalna formula za sve. Znači svi mi nama je dužnost naći rješenje koje odgovara vama. I ja sad konkretno odgovaram na Marino pitanje. Znači Marija, vi ako želite biti u dobrim odnosima s Majkom, na vama je da nađete model po kom vi to možete ostvariti. Jer vi me pitate, da, znači, vi kažete da li se oni moraju mijenjati. Ja kažem, niko se tu ne mora mijenjati, ali dok vi čekate da se druga osoba promijeni, vi zapravo dajete moć toj drugoj osobi. Ono što vi možete, vi možete promijeniti vlastiti pristup. Znači, zašto vaša reakcija ovisi o njoj vi imajte svoju reakciju neovisno o njoj bila, ma kakva ta reakcija bila jer vi na taj način sebi date moć u tom odnosu nemojte oduzimati svoju moć odnosno ako vi želite biti u dobrom odnosu sa, sa, sa svojom majkom budite ali istovremeno budite svjesni i kakva je ona i šta od nje možete i možda još bitnije šta ne možete očekivati i prihvatite da je to jednostavno tako ona će se možda promijeniti, možda neće, ali sve dok vi čekate da se ona promijeni, vi zapravo ništa, vi zapravo ne idete naprijed. A to je ono što vam ja želim. Znači, idite naprijed. Idite naprijed i nek, vam je, nek vas ne obeshrabri što to ne ide glatko. I nek vam je motivacija da svaki naredni dan je bolji od onog prije. Jer svi mi Imamo različite startne pozicije u krajnjoj liniji i to je isto ok. Bitno je da ide. čovjek mora ići naprijed. Sve ovo ostalo je manje bitno. Evo, to vam ja želim. To vam želim da idete naprijed i da, i da vam je svaki sljedeći dan bolji od onog prije i da živite svoju istinu i budete autentični. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala što me pratite. Kažem, uskoro krećemo i Patreon kanal pa se vidimo i tamo. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!